Mještani trebinjskog naselja Banjevci imaju gorući problem. Naime, njihova djeca prinuđena su da čekaju prevoz i to na magistralnom putu do škole. Zašto nema adekvatnog stajališta, pitaju se mještani ovog naselja. U trebinjskom naselju Banjevci veliki broj mališana putuje do osnovne škole udaljene 2 kilometra autobusom, ali kako kažu njihovi roditelji, svi oni strahuju za bezbjednost svoje djece koja su primorana da direktno na magistralnom putu ulaze u školski autobus. Jedan od prioriteta bi izdvojio je autobusko stajalište. Naša djeca kad krenu u školu koja je nekih 2 kilometra od našeg naselja u naselju Gorica, na magistralnom putu čekaju autobus, školski autobus koji je organizovan. Na magistralnom putu čekaju i autobus. Po lošem vremenu djeca i pokisnu, mokra dođu u školu. Onda smo i mi kao roditelji prinuđeni po lošem vremenu da idemo po djecu u školu. Drugi problem koji imaju u ovom naselju, a o kojem s ponosom ističu da u 90 domaćinstava ima preko 70 maloljetnika, među kojima je i 7 porodica sa 4 i više djece, je dječje igralište koje se godinama ne završava. O svemu su upoznali nadležne u gradskoj upravi, ali nikakvog odgovora nema. Igralište smo radili prije godinu i pol dana. Ovdje dobili smo donaciju NDP-a, nekih 10.000 eura. Rađeno je preko opštine Trebinje, izvođači radova je bila firma Rad. Evo vidite sami u kakvom stanju se danas nalazi igralište. Nismo ga uspjeli završiti, iako smo imali neke dogovore sa gradonačelnikom, načelnikom urbanizma da nam se završi igralište, da djeca imaju gdje da igraju. Nismo uspjeli da završimo. Evo i sad apelujem za sve koji mogu da nam pomognu da završimo igralište, da djeca imaju gdje da se igraju. Prije nekih 6 mjeseci smo uputili pismeni zahtjev, jer mi pripadamo mjesnoj zajednici Gorica. Uputili smo pismeni zahtjev gradu Trebinju. Prije nekih 60 dana smo i na gradskoj skupštini pitanje odbornika, preko dnevnog reda pitanje odbornika gradonačelniku uputili smo jedno pitanje i upoznali isto gradonačelnika ovim podacima, koliko ima maloljetne djece i sve, da danas nema nikakvog ni odgovora. Roditelji kažu da su spremni sami izgraditi autobusko stajalište ako bi im u gradskoj upravi dali sve potrebne dozvole.